prije svega lijepi pozdrav, zahvaljujem se na dolasku. Danas smo se okupili, pozvali smo vas ovdje, da najavimo da će tijekom današnjeg dana, ne sasvim slučajno ili zapravo slučajno, ali nije nevažno, na dan Hrvatskog sabora, Hrvatski sabor, Hrvatski parlament dobiti još jedan saborski klub. U ovom trenutku ja najavljujem da su pripremljeni svi dokumenti sa 18 potpisa o osnivanju kluba socijaldemokrata u Hrvatskom saboru. Moram reći da osnivanje ovog kluba nije bila namjera nikoga od nas koji ovdje stojimo i u čije ime govorimo, a koji nisu ovdje, nego je riječ naprosto, ja bih rekao, u iznuđenoj situaciji u kojoj smo, da bismo osigurali normalan rad i izvršavanje misije i poslanja kojega imamo kao zastupnici u najvišem predstavničkom tijelu u ovoj zemlji, mogli što uspješnije obavljati. Svi mi zastupnici koji danas pristupamo novom klubu smo dobili povjerenje na programu SDP-a. Svi smo mi na ovaj način sudjelovali u izgradnji socijaldemokratskih politika i formuliranju programa SDP-a. Tako da u tom pogledu oko našeg ideološkog profila nema nikakve dvojbe, nikakve sumnje. Naš klub će se zvati klub socijaldemokrata. Želim također reći da neviđenim postupkom vodstva naše bivše stranke, ja imam dugo povijesno pamćenje i ne sjećam se da se ikada ovako nešto dogodilo, ne samo u Hrvatskoj, nego i šire, da najveća oporbena stranka zapravo samu sebe detronizira sa mjesta vodeće oporbene stranke, ne pamtim da se to ikada dogodilo. Ne pamtim da je ikada jedno rukovodstvo bilo koje političke stranke samo sebe na ovakav način destruiralo i na ovakav način zapravo stavilo u jednu marginalnu poziciju u odnosu na ono što su birači pokazali na izborima. Ovaj klub će sa 18 zastupnika biti drugi. Najveći klub u Hrvatskom saboru bit će najjača parlamentarna oporbena, oporbeni klub. I ono što mi želimo i što smo nastojali pokazati, da se u okviru kluba na dobar, kvalitetan način mogu prezentirati politike i program na kojem smo dobili povjerenje. O tome svjedoči činjenica da se u ovom klubu nalaze i bivši ministri, i bivši potpredsjednici stranke, i bivši načelnici ili sadašnji načelnici općina, bivši gradonačelnici, ljudi sa velikim političkim iskustvom, ali rekao bih i puno naših mlađih kolega koji su se dokazali u vođenju stranačkih politika, ali i svojih lokalnih organizacija i koji dobivaju priliku da se doista na kvalitetan način kao političari i kao zagovornici naše vrijednosti iskažu pred građanima najbolje moguće svijetu. To je to u ovom trenutku. Mi smo sve dokumente potrebne za osnivanje izradili i mi ćemo toku današnjeg dana predati tajništvu sve ono što je potrebno da u ponedjeljka u Hrvatskom parlamentu djelujemo kao novi klub socijaldemokrata